U organizaciji Udruge žena operiranih od raka Dojke Nada i Županijske lige protiv raka i u našem gradu tijekom prije podneva organizirana je tradicionalna akcija naziva Dan Narcisa. Time su se organizatori pridružili nacionalnoj inicijativi koja ovaj dan posvetila ženama oboljelima od raka dojke, a cvijet narcisa odabran je kao simbol buđenja, života i nade. Važno je rak dojke otkriti na vrijeme, a otkriti na vrijeme možemo jedino ako smo educirani. Ako smo educirani, znači vi kao mediji igrate tu veliku ulogu da to bude medijski zastupljeno. Znači kroz jednu edukaciju i medijsku zastupljenost rak dojke se može otkriti na vrijeme. A to je glavna uloga lige, znači prevencija, rano otkrivanje i pomoć u nabavki aparata koji će pomoći za dijagnostiku, ali i terapiju ove zloćudne bolesti koja, nažalost, je prva na poboljevanju žena, odnosno i čak i jedna od vodećih u smrtnosti od ove bolesti. Akciju je prije 19 godina pokrenuo Europski forum protiv raka dojke Europa Dona. U Hrvatskoj se svake godine evidentira preko 2000 novooboljelih, a njih gotovo 900, nažalost, izgubi bitku za život. Nije stvar samo u rekonstrukciji. Kolega Jurišić i ja se bavimo onkoplastičnom kirurgijom. Znači, i prvi cilj nam je izliječiti ženu od tumora dojke, a onda korak iza je rekonstrukcija. Znači, stav je svjetski da žena ne bi trebala, ako je to ikako moguće, izaći iz bolnice bez dojke. Akciju su i ove godine podržali i članice zajednice žena HDZ-a Katarina Zrinski, koje su donirale narcise za prodaju, ali i čelni ljudi grada i županije. Tijekom prije podneva mnogi su građani iskoristili prigodu, toplo i sunčano prije podne upotpunili kupnjom narcisa i time dali svoj doprinos ovoj humanitarnoj akciji.